Dobrovoljno vatrogasno društvo Slavonski Brod, osnovano u mjesecu travnju 1872. godine, peto od osnovanih društava u Republici Hrvatskoj. Krajem 19. stoljeća osnovano je na temeljima humanosti i zaštite svojih građana kako bi svojim radom unaprijedilo i poboljšalo život grada i njegovih stanovnika. Dobrom voljom utjecajnih građana kao i zalaganjem Đure Deželića, oca hrvatskog vatrogastva, u Brodu na Savi osnovano je dobrovoljno vatrogasno društvo koje već u prvom desetljeću postojanja, nabavom opreme, izgradnjom penjačkog tornja 1887. godine, davanjem osobite pozornosti izobrazbi svojih članova, postalo djelotvorno i ugledno u gradu, a financiranje se osiguravalo iz gradske blagajne, pomoći i donacije cehova i zahvalnih građana. Godine 1884. pristupa Hrvatsko-slavonskoj zajednici koja je osnovana 2. svibnja 1876. te do kraja 19. stoljeća razvija suradnju i s drugim društvima u Hrvatskoj te pruža nesebičnu pomoć osnivanju vatrogasnih društava u selima Brodskog Posavlja. U novosagrađeni vatrogasni dom, jedan od najljepših domova u Hrvatskoj, uselili su 1900. U teškim godinama Domovinskog rata članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Slavonski Brod priključili su se Hrvatskoj vojsci i civilnoj zaštiti te sudjelovali u obrani domovine i dali neprocjenjiv doprinos u gašenju požara, spašavanju ljudi i imovine, otklanjanju ratnih šteta, čime su položili ispit učinkovitosti, dokazujući kako ne zaostaju za profesionalcima. 2014. godine operativno s opremom sudjelovali su u obrani od katastrofalne poplave našega grada, županije te ostalih ugroženih područja istočne Slavonije. Kako bi zahvalili za 150 godina postojanja kao sinonima za plemenite i humane vrijednosti, nesebičnog dobrotvornog djelovanja, dosljedno i časno štiteći čovjeka i imovinu, izgradnju jednog od najljepših vatrogasnih domova kao povijesne i kulturne baštine i prepoznatljivosti na ponos građana i grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Grb grada Slavonskog Broda.